poštovane kolegice i kolege, dobrodošli u Hrvatsko novinarsko društvo na konferenciju za novinare i hvala što ste se odazvali u velikom broju. Ovo nam već djeluje iz nekog filma kojim se stvari ponavljaju. Dakle, nedavno smo predstavili novi broj tužbi protiv novinara i medija koji iznosi 77,4 milijuna kuna. Možemo reći da smo po tome neslavni rekorderi u Europi. I stvari se ne mijenjaju kada je u pitanju sudsko zlostavljanje putem tužbi protiv novinara i medija, u kojem osim političara, kako oni na vlasti, tako opoziciji, sudjeluju i suci. Ja ću odmah na početku presice reći da Hrvatsko novinarsko društvo očekuje stvarno ozbiljnu reakciju nadležnih na ovaj pravosudni teror, jer ukoliko se nešto dogledno vrijeme ne promijeni, mi smo spremni ponovo organizirati veliki prosvjed. A ja vam garantiram da će biti veliki prosvjed. Hrvatsko novinarsko društvo neće se libiti toga da pozove sve svoje članstvo, da pozove svekoliku javnost, da vide što se događa u maloj zemlji za velike tužbe u koje se zapravo ubijaju oni glasnici koji donose vijesti i informacije našim građanima i građankama. Ubijaju se oni po navodnicima financijski iscrpljivajući na razne načine, oni koji su jedni od rijetkih u ovoj državi koje rade svoj posao. A u kuću slavnih, da se tako našalim, ili ako bi imali nagradu za tužibabe godine, serijske tužitelje, svakako ulazi i predsjednik Županijskog suda u Osijeku, gospodin Vrban, Zvonko Vrban, ako se ne varam. Taj gospodin Vrban, koji je svojedobno izjavio da neće tužiti Zdravka Mamića, bjegunca pred hrvatskim pravosuđom, koji je, kao što znamo, sve i svašta rekao o gospodinu Vrbanu, je podigao 5 tužbi koje su stigle protiv portala Telegram.hr. Svaka tužba je iznosi 150 tisuća kuna, a Telegram.hr spada u one medije koje su pod najžešćim udarom pravosudnog terora, pod najjačim udarom tužbi koje imaju za cilj financijski iscrpiti taj medij i uništiti taj medij. Gospodin Vrban, predsjednik Županijskog suda, je tužio zbog 5 istraživačkih tekstova kolege Drage Hedla, koje se bavile od izdržavanja starijih osoba čija je kuća kasnije prodata za 100.000 eura ili o prikrivenom vlasništvu voćnjaka koja je prodata za 500.000 eura, ako se ne varam, ili o kupovini stana u elitnom dijelu Osijeka za sitne novce, za nešto što po navodnicima obični smrtnici mogu samo sanjati. Ali da teror nad portalom Telegram ne je dovoljan da se tuži 5 komada po 150 tisuća kuna, perjanica Županijskog suda u Osijeku, koja je mali miš kad je u pitanju Zdravko Mamić, kukavički je u maniri najveće kukavice, i to mu ovim putem poručujem, je nasrnio na novinare i medije. Pa je tako tužio i parnično glavnu urednicu Telegrama, kolegicu Jelenu Valentić, tražeći od nje još 150 tisuća kuna. Kako tome ne bi bilo dovoljno? Koliko mi znamo, koliko Hrvatsko novinarsko društvo ima informaciju, kazneno je tužio kolegu Dragu Hedla. Ako išta funkcionira u 5 slavonskih županija, onda je to Drago Hedla. Najveći hrvatski novinar u zadnjih 50 godina, i naravno najveći, kako kome se sviđa, je dobio ili će dobiti kaznenu tužbu. Ovo suđenje je nelogično da se održi u Osijeku i koliko mi znamo, ono će se održati u Zagrebu. I ja vam mogu reći da će Hrvatsko novinarsko društvo itekako pomno pratiti to suđenje i o tome smo izvijestili jutros i Europsku federaciju novinara o tome što se događa u Hrvatskoj. Dakle, da ponovim. Predsjednik Županijskog suda u Osijeku
Zvonko Vrban tuži Telegram zbog serije istraživačkih tekstova za oko 100.000 eura. Ja ne znam ko je izračunao njegove duševne boli, da vidimo zašto je baš tih 150.000 kuna. Ja mislim da je njegova namjera osvetiti se Telegramu, uništiti financijski i zastrašiti Telegram kao jedan od vodećih medija u Hrvatskoj, možemo govoriti u regiji kada je u pitanju istraživačkom novinarstvu. A isto to vrijeme Kukavički je nasrće na medije, a u isto vrijeme nema namjeru tužiti Zdravka Mamića. I nemojmo zaboraviti, opet da ponovimo, nije mu bilo dovoljno tužiti Telegram.hr, nego diže i 150.000 kuna protiv glavne urednice i tuži kolegu Dragu Pedova. Pa, gospodine Vrban, ako ste željeli rat, dobit ćete. Druga osoba koja može ući u kuću slavu, naravno to je cinično po pitanju tužbi, imali smo gospodina Brkića, serijskog tužitelja, imali smo Hrvatsku radio televiziju kao serijsku tužiteljicu u vrijeme Kazimira Bačića, imali smo Sveučilište u Zagrebu, serijskog tužitelja, imali smo gospodina Tolušića, serijskog tužitelja, ali na tom nebu serijskih tužitelja dolazi opozicijska političarka, bivša zastupnica SDP-a, sada socijaldemokrata, gospođa Romana Nikolić. Gospođa Romana Nikolić je tužila 24 sata, tražeći 75.000 kuna, dobila je u konačnici 15.000 kuna i oko 500 kuna pripadajućih troškova. Dobila je, ja mislim, nepravomoćno Hanza Mediju za 40.000 kuna. Dobila je ovdje i kolegu Gorana Gazdeka pravomoćno za skoro 10.000 kuna, tražila je 20. Goran Gazdek je, osim što je jedan od najpoznatijih i najvećih novinara na, ajmo li tražiti, iz lokalne sredina, je ujedno i potpredsjednik Hrvatskog novinarskog društva. Gospođa Romana Nikolić je tužila i Glas Slavonije, ali se Glas Slavonije uspio na godišnju. Gospođa Romana Nikolić vodi spor protiv Telegram.hr-a. Koliko znam, i ovdje prisutni kolega Jasmin Klarić bio prošle godine dao iskazu u jednom ročištu. Gospođa Romana Nikolić, o kojoj bi se moglo napisati jedan poveći roman, je tužila i donesena je presuda u, recimo, suda u Metkoviću zbog teksta koji je objavljen na stranici www.ploče.hr. A sve je tužila zato što nakaradni zakon u Republici Hrvatskoj dopuštaju raznim sileđijama, po navodnicima koji tužaka i novinare neistomišljenike, zbog činjenice da su svi mediji objavili, pa uključujući kolegu Gazdeka, informaciju da je saborska zastupnica koja dolazi iz redova opozicije svojedobno bila osuđena za prijetnju smrću, kasnije zbog one zakonske odredbe o rehabilitaciji, to se kao ne bi smjelo spominjati, mada je naš stav, a pomoći kolegica Ema Tarabokija, glavna tajnica, kasnije objasniti što mi tražimo od resornog ministarstva, da se takva odredba mora ukinuti, jer ona je bespredmetna. Ako govorimo o nekom običnom čovjeku, pojedincu, naravno da se to ne treba spominjati, ali svatko ko pretendira biti na javnoj dužnosti, ja mislim, složit ćemo se ovdje svi, da javnost mora znati što je radio u prošlosti i imali eventualnu presudu. Uglavnom, nevjerojatno mi je, možda i nas sad, tuži Bada Nikolić, tuži, nevjerojatno mi je da je ona isto uz ne malu saborsku plaću ubrala, da tako kažem, fine novce tužeći novinare i medije. Evo, samo ću reći da je od 24 sata tražila 75.000 kuna, u konačnici je dobila 15.000, 40.000 kuna je Hanza Media, 20.000 kuna tuži Telegram, 20.000 kuna je tužila Virovitica, odnosno kolegu Gazdeka, 20.000 kuna je tužila portal iz Ploča, itd. Jednostavno,
Ja ovim putem pozivam i resornu ministricu, čijem naziv ministarstva piše Ministarstvo kulture i medija, da se očituje o tome, da se ne zatvaraju oči pred evidentnim sustavnim napadima na novinare i medije u Republici Hrvatske, kako na nacionalnoj, tako na lokalnoj razini,